اللهم طهر قلوبنا من كل سوء، واجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا، وثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. وبعد. Dragi gledalci, assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh i dobrodošli u naš program učenja arapskog jezika kroz udžbenik Tevasul 1. Danas su sa nama u studiju Edin i Muhammed koji će nam pomoći na put učenja arapskog jezika. Jedna bitna napomena na samom početku. Ukoliko imate želju da nas bolje pratite, možete posjetiti našu stranicu Kulturni centar Kralj Fahd, na kojoj možete pronaći knjigu u PDF formatu. U prošloj emisiji obradili smo četiri harfa, sin, šin, sad i dad, dva mehka i dva jaka glasa, a danas, inša Allahu ta'ala, naučit ćemo pravilan, tačan i ispravan izgovor i način pisanja harfova to, zo, ajn i gajn, četiri jaka glasa u arapskom jeziku. Prvi harf je harf to, koji se piše na sljedeći način. Piše se odozgo prema dolje liči na ručku finđana. Ovaj harf se spaja s obje strane, tako da ima četiri oblika pisanja kada je dio riječi samostalno. Na početku se potpuno isto piše na liniji. U sredini također potpuno isto i na kraju. Dakle, potpuno se isto piše na početku, u sredini i na kraju. Razlika je samo u spajanju. Mjesto, odnosno ishodište ili mjesto tvorbe ovog glasa je sljedeće. Prednji dio jezika prislonjen je uz korijen gornjih prednjih zuba. Ovo je, jel, izgovara se krupno, to, to. Dakle, gornji dio jezika ili vrh jezika prislonjen uz korijen gornjih prednjih zuba i izgovara se krupno i eksplozivno. Imence za ovaj harf su sljedeće. Prva imenca, Edin, je Tojer. Imenca Tojer. Što znači? Što znači ptice. Odlično, dakle imenca u množini. Harf to na početku. I veže se sa svoje lijeve strane. I imenca tar je imenca u muškom ili ženskom rodu. I imenca u ženskom rodu. U ženskom rodu. Zašto? Zato što su množine, jel? Odlično. U ženskom rodu. Nisu sve množine, nego koje određene množine? Predmeta. Odlično. I nerazumnih bića. A to su životinje. Odlično. Sljedeća imenca je Muhammed. Hajt. Imenca Hajt. Konac. Konac. Harf to. Na kraju je li primjećeno da se piše identično kao i na početku. I je li ovo imenca muškog i ženskog roda? Imenca u muškom rodu. Imenca u muškom rodu. Sljedeći harf je harf zlo. Zlo. Piše se poput glasa to, dakle na liniji s jednom tačkom ili koja posjeća, rekli smo, na ručku finđana ili čaše.
više jeli finđana s jednom točkom iznad harfa, samostalno, dakle, na početku, u sredini i na kraju, jel, u sredini koliko se spaja za svoj prethodni harf i na kraju. Ishodište ili mjesto tvorbe ovog glasa ili harfa je sljedeće. Vrh jezika prislonjen je uz vrh gornjih prednjih zuba, pritom skupivši usne kao da želimo izgovoriti slovo O, dakle zlo. I kod jednog i drugog prilikom izgovora i glasa to ili zlo, je li potrebno je skupiti usne kao da želimo izgovoriti slovo O. Sljedeće imence za ovaj harf su Edin prva imenca. Zarf. Zarf. Što znači kovirta. Odlično, kovirta. Na početku. I ovo imenca u kojem rodu? Imenca u muškom rodu. U muškom rodu. Sljedeća imenca Mohamed. Imenca je istiqaz. Odlično, istiqaz. Što znači buđenje. Buđenje, odnosno ovo bila je li glagolska imenca izvedena od glagola istiqaz, istiqazu i glagolska vrsta kod koje se elif piše bez, jel primjećujemo da se piše bez hemzeta, tako da postoji u arapskom jeziku nekoliko glagolskih imenica određenih glagolskih vrsta kod kojih se elif piše bez hemzeta, što znači da se čita na početku govora rečenci, a ne čita se u sredini govora ili rečenci. I od tih glagolskih imenica i ova imenica istiqal. Što znači buđen i ovo glagolska imenica u kojem rodu? U muškom. U muškom rodu. Prelazimo na treći harf. Harf ayn, koji se piše na sljedeći način, odozgo prema dolje, jak glas i krupan koji ne postoji u našem jeziku i najbliži je našem slovu o. Prilikom izgovora, odnosno najbliži našem slovu a, jel izgovara se prilikom izgovora ovog harfa, potrebno je stisnuti grlo i zadnji dio jezika povući ka unutrašnjosti. Ajn. Jel primjećujemo da je najbliži našem slovu a, a, ajn. Harf ajn, jel vidimo da donji dio harfa ajn prelazi liniju, što znači da će se ona izgubiti ta linija. Odnosno, je odlično da se gubi na početku. Dakle, na početku, u sredini i na kraju. Dakle, četiri oblika pisanja, jer se harf ayn spaja iz desne i s lijeve strane. Imamo imence, Edin, prva imenca. Ayn. Imenca ayn. Ayn, što znači? Znači oko. Aha, i kojem je rodova imenca? Imenca je u muškom rodu. Uh-huh. Odnosno, imenca je u ženskom rodu. I ovdje je bitno pravilo u arapskom jeziku da su parni dijelili tijela u muškom, u ženskom rodu. Dakle, oko, noga, ruka, uši, tako dalje. Znači, svi parni dijelovi tijela u arapskom jeziku su ženskog roda. I harf ayn je li na početku i primjećujemo da se gubi ovaj produžetak zbog spajanja. Sljedeća imenca Mohamed. Muallim. Muallim, jel? Jeste, to što znači učitelj. Muallim, učitelj. I u kojem rodu? U muškom rodu. Imenca muškog roda. Ne završava na taumer but. Odlično, i ona označava jeli, zanimanje muškog roda. A da nam napravi imencu ženskog roda? Pa učiteljica bi bilo muallime.
muallime sa ta'u marbuta. Dakle, od mnogih imenica u arapskom jeziku koji označavaju zanimanja, od tih imenica muškog roda možemo praviti imence ženskog roda dodavanjem ta'u marbuta na posljednji harfe imence. Kao kod ove imence muallim ili muallime. Muhammed, sljedeća riječ? Arba'a. Arba'a, broj četiri. Imenca je u muškom rodu. Dakle, kad je riječ o brojima, nećemo govoriti o rodu. Aha. Jer je zasebno pravilo za brojeve koji se razlikuju od običajnog pravila. Znači, broj arba'a i harf ayn na kraju imence. Odnosno, na kraju riječi. Sljedeća riječ, Edin. Zira. Imenca. Što znači ruka? Nije ruka, nego... Lakat. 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 Harf ayn, jel, na kraju. Vidimo da se ne spaja sa svoje desne strane. Jako se spaja, ovdje se ne spaja zbog harfa elifa, koji se spaja samo sa desne strane. Pa čak se i u ovoj riječi elif ne spaja sa slovom ra, jer se ra spaja samo sa svoje desne strane. Dakle, harfa ayn na kraju. I u kojem, što znači lakat, i u kojem je rod imenca? U ženskom rodu. Odlično. Zašto u ženskom rodu? Znači, zato što se parni dijelovi tijela, zato što svi parni dijelovi tijela u ženskom rodu. Odlično. I ranije smo spomenuli imencu ayn i sada imencu zira, parni dijelovi tijela su ženskog roda u arapskom jeziku. Prelazimo na novi harf, harf ghain. Piše se poput harfa ayn s jednom tačkom iznad harfa. Ili ponovo primjećujem da se gubi ovaj produžetak kada se harf ghain nađe na početku ili sredini imenice. Harf ghain izgovara se na sljedeći način. Potrebno je stisnuti grlo i staviti ga u položaj kao da želimo izgovoriti naše slovo G, te pustiti da prostruji zrak bez spajanja zadnjeg dijela jezika i grla. Ghain. Dakle, i kod harfa ayn i harfa ghain potrebno je stisnuti grlo, ayn i harf ghain. Prva imenca, Muhammed. Gorfe. Imenca gorfe. Što znači soba. Soba i u kojem rodi ova imenca? U ženskom. Zašto? Zato što je na kraju okruglo te. Okruglo te. Odlično. Harf gaj na početku. A sljedeća imenca, Edin. Luga. Što znači jezik i imenca je u ženskom rodu zbog okruglo te. Mm-hmm. Harf ghain u sredini riječi ženskog roda. I jel misli se na govorni jezik? Engleski jezik, arapski jezik i tako dalje, bosanski jezik. A sljedeća imenca, Muhammed. Na slici je ljepilo samg. Odlično, samg, dva jaka krupna glasa. I ovo je imenca u kojem rodu? U muškom. Odlično, imenca muškog roda. Sljedeća riječ, Edin. Sljedeća riječ je šumal. Što znači? Odnosi se na tradicionalnu arapsku maramu. Odlično, šumag ili tradicionalna arapska marama. Gore ću me to napisati. Tradicionalna arapska marama. I u kojem je rodu? U muškom. U muškom rodu. I harfe ghain ili na kraju imenice. Prelazimo na vježbe kroz koje ćemo provježba spominjati harfove. At-tamrinu awwal. Prva vježba. Uktub il kelimet il munasibet il sura. Napiši odgovarajuću riječ za sliku. Prva slika, Edin. Tajr. Odlično. Što znači ptice. Mhm. Muhammed. Istiqaz, buđenje.
Sljedeća imenica? Ajn. Oko. I posljednja imenica? Samoga. Ljepilo. Dragi gledalci, drugu i treću vježbu ćemo prepustiti vama. Druga vježba, Ekmunke Mafil Mithal, napisane riječi je potrebno rastaviti na samostalne harfove, a u trećoj vježbi potrebno je, jel riječ je rastavljena, riječ su rastavljene samostalne harfove, potrebno je spojiti u riječ. Vodite računa o pisanju svakog harfa na početku, sredini i na kraju riječ. Mi prelazimo na četvrtu vježbu, Tadribul Rabija, Ratibul Hurufe, Tartibul Sahihan, Vektubil Kelime. Poslagaj harfove, pravilno poslagaj harfove i napiši riječ. Edin, koja je mogla biti prva riječ? Prva riječ je gurfe. Gurfe, što znači? Što znači soba. Druga riječ? Druga riječ... sad... Tisal. Ne može. Odnosno, može. Nije tisa, odlično, odnosno tisa. Tisa. Tis, bez ta'l merbuta, aha, bez okrugute. Tisa, šta je tisa? Tisa je... Broj 9. Ja. Broj 9, Edin, sljedeća. Zira, što znači lakat. I posljednja. Loga, to je jezik, kao govorni jezik. Govorni jezik. Peta vježba ili etemrinu l-hamis. Istemja, vantik, vamejiz, bejne. Alif, bihemze, va'ajn, jeli slušaj, izgovara i prepoznaj razliku između alifa sa hemzetom i ajna, va bejne t, ta, va to, i između jeli, harfova t i to, mehkog i jakog glasa, va bejne z, va z, znači mehko z i jaki harf z. Spomenut ćemo samo neke riječi. Prve dvije riječi za harfove alif sa hemzetom i ajnom. Elem i alem. Znači imamo imence elem i alem. Razlika je u? U prvom harfu. I riječ mijenja značenje. Šta je elem? Kao upitna je. Zar. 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 Bol. Bol. Elem. Elem. Bol. Alem. Alem zastava. Zastaje. Imamo ovdje, samo možemo pročitati brzo. Edin, nastaje čitati. Elim i Alim. I zadnji red. Džezee i džezea. Aha. Između razlika, jeli, između harfova t i to. Pročitaj nam riječi. Tebe i tabe. Tebe, jeli tebe, mehki glas, ili tabe, jaki glas. Također riječ mijenja značenje. Tebe, šta bilo tebe, glagol tebe. Tebe, tebe, pokajati se. Pokajati se i tabe. Tabe. Od riječ tajib. Tajib. Biti dobar. Tajib je nešto dobro. I sljedeća riječ. Kanete i kaneto. I zadnje dvije riječi. Fitne i fitne. I razlika između harfova z i zlo. Nezere i nezare. Dobro, dalje? Nezire i nezire. Odnosno, nezir i? Nezir. Nezir, dobro. I enzere i enzare. Aha. Šta bi bilo nezir? Koristi se za poslanike? Opomena. Onaj koji opominje. Koristi se za poslanike. I anezir? Neprijatelj. Pa zamislite da u kuranskom ajetu naudzubillah umjesto nezir pročitamo nezir za poslanike. Da su, jel, neprijatelj. Tako je bitan je pravilan izgovor svakog harfa i glasa. Subhanallah wa bihamdi, subhanak Allahumma wa bihamdiki, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.